Hi, dobrodošli u još jedan moj vlog o self-love, mentalnom zdravlju i nekim mojim mislima koje trenutno mi prolaze kroz glavu i nekim osjećajima. A danas ti donosim nešto što sam naučila o ranjivosti i ljubavi kroz razgovore sa psihologinjom, kroz analizu svojih misli i osjećaja. Tako da ako se bojiš ljubavi kao ja, odnosno bojiš se biti ranjen sa nekom osobom, poslušaj slobodno ovaj vlog. A zapravo nisam ni znala da postoji cvjetili biljka što izgleda kao srce koje krvari i baš mi je fancy kad sam došla do njega. A kao što rekoh, nije depresija, nije anksioznost i nije da tražim riječi, malo doći će pravi, mlada si, ima strpljenja. Samo sam htjela podijeliti misli o ranjivosti i spuštanju naše obrane kad se radi o odnosima. Nije da se ja bojim ljubavi kao što tvrdim, već se bojim one boli i povrijeđenosti koja dođe nakon ljubavi. Jer tko mi može tvrditi da je onaj idući baš taj kojeg sam čekala, s kojim neće biti boli, s kojim ću biti sretna. Jednostavno nikom mi to ne može tvrditi, a ja je sebi jednostavno ne mogu dozvoliti da dam nekome srce kako bi ono kasnije iskrvarilo. Ne zato jer sam neka princezica, već jednostavno ne znam hoću li preživjeti još jedno slamanje srca, da mi se stvori još jedna rana i da ponovno iskrvarim. No ipak znam da ne mogu cijeli život imati zidove oko sebe, iako se bojim. I trenutno sam u toj nekoj fazi gdje se osjećam sretna sama, međutim ponekad mi stvarno nedostaje ta osoba s kojom bih podijelila nešto, iako imam sama sve što se mogu pružiti, jednostavno ponekad mi treba to. I pitala sam svoju psihologinju što ako ne bude ili što ako mi ne uspije, što ako zavolim nešto što nikad neće biti moje. Jedna sam odgovorila mi da ću se pokidati iznutra, ali ću preživjeti. Isto tako postavila mi tijekom naših razgovora kontra pitanje, zašto si ja ne dozvolim biti ranjiva? Zato jer moji zidovi, obrambeni mehanizmi koje imam, oni me štite od te boli i povrijeđenosti. Ali ako ih stvarno nikad ne spustim, mogu li ipak osjetiti ono pravo blisko sa drugom osobom? Hoću li ikad osjetiti ono potpuno pravo pripadanje? Ono što je zapravo i smisao dvoje ljudi, ta čista iskrena ljubav. Ona mi je rekla da sam također sama izabrala. I to je zapravo cijela poanta. Ključno je to da mi sami biramo. Svjesno ili nesvjesno, biramo pred kim ćemo se ogoliti, biramo tko je vrijedan toga, kome ćemo vjerovati, te u kojoj mjeri vjerujemo. Jedino na ovaj način mogu si dozvoliti da budem ranjiva, a da budem opet zaštićena. Jer želim iskusiti ljubav, bliskost i nježnost. Želim da se ono dogodi neočekivano, ali opet moram biti i oprezna, jer zbog ljubavi ne trebam krvariti. Biti ranjiv nije zapravo znak slabosti, već snage. Snage da smo dovoljno čvrsti, a ne krijemo se od boli koja je pred nama. Tako da nam se ti šta značile ove moje misli i jednostavno dopuštam se biti ranjiva, ali biram pred kojom sam osobom ranjiva. Biram pred kojom osobom ću skinuti se, pred kojom osobom ću pokazati svoje misli i svoje stanje. I jednostavno ja biram, tako da biraš i ti.